40 vozila. Kad kažem planski, sve što smo radili ove godine, svih ovih godina, je prema planovima koji se donose blagovremeno. Ministarstvo unutarnjih poslova je jučer donijelo i objavilo na web stranicama plan nabave za 2023. godinu, dakle jedan strukturirani dokument iz kojeg svi koje to zanima mogu vidjeti što planiramo nabaviti iduće godine. Znate da je naš proračun za sljedeću godinu nešto veći od 1 milijarda eura. Sve kako bi ispunili ne samo ono što smo planirali, a ovo je sastavni dio plana za ovu godinu koja je na izmaku, i kako bismo ispunjavali sve ono na što smo se obvezali. Dakle, kad govorimo o službenim psima, pogotovo o službenim psima koje će koristiti granična policija, to je jedan od uvjeta koje smo ispunili kod pristupanja Schengenu. U ovom trenutku granična policija ima 88, čini mi se, službenih pasa koji su svi opremljeni na ovaj način. Dakle, radi se o sredstvima Europske unije, nekih 10% je naše nacionalno učešće. Ova današnja isporuka u godini isporuke, koja je evo posljednja, bi bila otprilike nekih 13 milijuna kuna. To su psi koji s jedne strane prate tragove na zelenim granicama, koji detektiraju prisustvo droge, eksploziva, ali i ljudi i na graničnim prijelazima. To je bio jedan od uvjeta iz jedne od prvih evaluacija na kojem je Europska komisija itekako inzistirala, ali i članovi timova za evaluaciju. Što se nas tiče, mi smo zbog toga i zadovoljni, i u svakom slučaju to podiže operativne sposobnosti hrvatske policije. Imali smo temelj u ovom našem centru za obuku vodiča i dresuru službenih pasa koji smo dodatno opremili prije par godina, koji je vrhunski kad govorimo o uvjetima rada i policijskih službenika, ali i života naših četvoronožnih prijatelja.